Početkom sedmice zatekla nas je tužna vijest. Preminuo je Hadžem Hajdarević, istaknuti bošnjački i bosansko-hercegovački pjesnik, prozni pisac, esejist, publicist, pisac za djecu, urednik i priređivač dijela drugih autora i naučni radnik u oblasti jezika. Iza sebe je ostavio veliko djelo, dok će ga se sjećati posebno njegovi savremenici i saradnici u projektima promocije književnosti i jezika. Bio je čest gost na Kosovu, pomagao je Bošnjake. Mrtvo je samo ono što je lišeno nježnosti. Živo je samo ono što može imati ranu. Nakon kraće i teške bolesti, 4. decembra 2023. godine, u 68. godini života preminuo je književnik Hadžem Hajdarević. Komemoracija Hadžemu Hajdareviću održana je u srijedu, 2 dana nakon njegove smrti u gradskoj vijećnici u Sarajevu, dok dženaza istoga dana uz ikindiju na mezarju Griličića Brdo. Hadžem Hajdarević je rođen 18. jula 1956. godine u Kruševu kod Foče. Osnovnu školu je završio u Popovu mostu, zatim Gazi Husrevbegovu medresu u Sarajevu, nakon čega završava i studij jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu u Sarajevu. U toku studija i poslije radio je kao lektor u izdavačkoj djelatnosti tadašnjeg starješinstva Islamske zajednice. Dugi niz godina je bio profesor bosanskog jezika u Gazi Husrevbegovoj medresi u Sarajevu. Čitav naš život je između onoga što zovemo pripadnošću i što zovemo predanošću nečemu. Pitanje je samo na koji način uspijemo uspostaviti zdravu vezu između pripadnosti i neposredne svoje predanosti. Pored poezije pisao je i prozu, književnu kritiku, bavio se publicističkim radom, ali prvenstveno je bio i ostao pjesnik. U pjesnikovu odsustvu ništa više prisutno nije. Sve biva pokorno jeziku, gluhih satova i skritih pijetlova što mahaće krilima i glasom, kao da produžuju sudbinu svakom od nas. Objavio je 12 knjiga poezije, više pjesničkih izbora, zatim nekoliko knjiga proza, kolumni, eseja i druga dijela. Dobitnik je više književnih nagrada, nagrada Trebinskih večeri poezije 1981. nagrada Skender Kulenović 1996. Planjaksova nagrada za najbolju priču pjesama 2005. godine, nekoliko bosansko-hercegovačkih i regionalnih nagrada za najbolju kratku priču i drugo. Zastupljen je u svim novijim antologijama bošnjačke i bosansko-hercegovačke poezije i kratke priče, dok su njegova dijela objavljena ili prevedena na mnogim jezicima svijeta. Uz književni rad bavio se i bosanskim jezikom, te je jedan od autora rječnika bosanskog jezika 2007. i koautor pravopisnog priručnika bosanskog, hrvatskog, srpskog jezika sa osnovama gramatike 2013. i drugih izdanja. Posebno će ga pamtiti javni radnici i poslenici kulture sa Kosova, sa kojima je imao dugogodišnje prisne veze i saradnje. Pa ja poznajem sad već rahmetli Hadžema od 1992. godine, dok je bio urednik Muslimanskog glasa, gdje bi objavljivao neke moje tekstove iz ranih 90-ih. A lično smo se sreli 1999. godine nakon rata na Kosovu, kada sam u jednoj grupi intelektualaca i političara s Kosova boravili u Sarajevu zbog nabavke udžbenika. On je u to vrijeme bio urednik Ljiljana, koji se već prebacio i spojio se sa Muslimanskim glasom. I onda upoznao sam ga kao književnika, kao pjesnika, kao novinara, kao čovjeka. Tada mi je i poklonio jednu knjigu pjesama koju sam kasnije čitao i vidio da je to izuzetno jak književnik. Po meni Hadžem Hajdarević je kao književnik spada u sami vrh bosansko-hercegovačke književnosti i bošnjačke normalno.
kao pjesnik prije svega, ali i kao pisac romana, kao esejista. Hadžema Hajdarevića svakako znam odavno, još od vremena našeg bošnjačkog preporoda, da tako kažem, čitanja i tako dalje. Dakle, on je bio prisutan u svim, bukvalno bošnjačkim novinama, odnosno novinama na bosanskom jeziku i kao autor mnogih tekstova, zasebno tekstova iz književnosti i svojih radova svakako, iz proze, poezije i tako dalje. 1999. godine sam imao prilike lično da ga upoznam, prilikom našeg odlaska par puta za Sarajevo oko dopreme udžbenika za nastavu na bosanskom jeziku. Ovdje tad je bio između ostalog i član redakcije Lirana, dobro poznate novine na bosanskom jeziku. I tamo je imao zasebnu svoju rubriku i znam da sam s njim otišao do redakcije i sjećam se, ne mogu sad da se sjetim baš i teksta. Nešto smo tu razgovarali vezano za Bošnjake Kosova, poslijeratni period i tako dalje i jednu od tih sekvenciji sam kasnije vidio u tom broju Lirana da je zapisao, dakle, slušajući taj naš razgovor. Hadžem Hajdarević je najmanje 2 puta bio ovdje na Kosovu. Imao sam prilike iz Ministarstva dijaspore svojevremeno da 2014. godine ovdje podržimo jedan projekat edukatora, dakle, udruženja u obrazovanju koji je odradio to tehnički i Hadžem je bio u jednoj skupini iz Instituta za jezik, pošto je on tamo bio i saradnik, kao što znamo. Bili su ovdje kod nas, održali niz predavanja i na edukativnom fakultetu i u mnogim drugim sredinama. Također su ovdje promovisali svoj tadašnji udžbenik iz jezika, u kojem je on bio i koautor. U kakvom će sjećanju ostati rahmetli Hadžem Hajdarević kod vas, s obzirom da ste imali dugogodišnju saradnju, posebno preko Instituta za jezik u Sarajevu? Da, evo, ovih dana nas je zatekla informacija da je prijatelj i veliki bošnjački velikan preselio. Ja se znam zadnjih 7-8 godina sa Hadžemom, znam se i poslovno i prijateljski i imat ću sjećanja na sve te kafe koje smo popili u Sarajevu, na putu za Banja Luku, ovdje kad je dolazio, tako da baš jedno koktel emocija prijateljskog i profesionalno. Najviše smo sarađivali u kontekstu saradnje sa Institutom za jezik u Sarajevu, jer je on bio dugogodišnji član i saradnik instituta, a mi ovdje i kao katedra na bosanskom i kao stvaraoci koji se bave kulturom, bosanskim jezikom, imali smo direktni kontakta na tu temu. Naravno, on je čovjek iz polja književnosti i ta saradnja je uvek bila u tom smjeru. Ja isto znam da je on podržavao dosta naše stvaraoci i ovdje, između ostalog i vas i neke druge, tako da bolje saradnja je bila književnost i preko Instituta za jezik u Sarajevu. Ve bu haber beni gerçekten çok üzdü. Došla nam je zaista tužna vijest koja je i mene mnogo potresla. Moj prijatelj, jedan od najvećih pjesnika Bosne i Hercegovine, Hadžem Hajdarević, preminuo je u Sarajevu i oprostio se od ovog dunjaluka. Hadžem Hajdarević je bio bard pjesništva, bio je poseban čovjek. Pisao je pjesme, priče, bavio se književnom kritikom, pisao je za djecu i bavio se naučnim radom. Rahmetli Hadžema Hajdarevića ću se sjećati kao velikog pjesnika i tako će njegovo djelo biti upamćeno u historiji. S njim smo bili zajedno na nekoliko festivala poezije u Istanbulu, Kipru, Sarajevu, u Prizrenu i drugim susretima poezije. Sa Hadžemom smo se tu upoznali i dugo razgovarali. Bili su to prijatni muhabeti i mnogo sam ga zavolio. Vijest o gubitku ovog veoma cijenjenog čovjeka me je stvarno potresla, te želim da izrazim saučešće njegovoj porodici, akademskoj zajednici i njegovim prijateljima piscima. Her zaman Uz brojne druge angažmane i članstva bio je dugogodišnji član i saradnik Bošnjačke zajednice kulture Preporod, gdje je bio i član redakcijskog odbora edicije Bošnjačka književnost uz 100 knjiga,
te član upravnog odbora od 2019. do 2023. godine, a od 2018. godine je bio predsjednik Društva pisaca Bosne i Hercegovine. Radio je na Institutu za jezik Univerziteta u Sarajevu. Mogu vidjeti prema ovim komentarima na našim društvenim mrežama, ja ne pamtim, ne sjećam se da je neko u našoj javnosti otišlo je zaista vrijednih, važnih ljudi, neko novije vrijeme, evo među njima i Hadžem. Dakle, ljudi koji su, evo baš sam to neki dan spominjao, koji su na neki način bilježili neko vrijeme našeg najneposrednijeg pitanja, bivstvovanja i opstanka. Odlaze ti ljudi, eto, među njima je Hadžem Hajdarević. Čovjek širokog duha, čovjek koji je uvijek bio spreman za dijalog, čovjek koji je imao razumijevanja za sve, koji ima uvijek dovoljno vremena da posluša, koji je bio posticaj uvijek mladim ljudima, koji je uvijek posticao našu javnost, svoje sagovornike na rad, na pisanje. Evo, činjenica da je on ostavio preko 4000 stranica neobjavljenih teksta, zapravo govori o tome kakvom se čovjeku radi, o tome da je govorio kako je važno da svak, ja se sjećam, to je uvijek njegova nekako misija bila, kad sjedimo s nekim ljudima, pogotovo ako smo negdje vani u inostranstvu, ako smo govorili o ljudima koji su preživjeli neke traume, govorio je, ako ništa drugo, zabilježite zbog svojih potomaka, zbog onih koji će poslije vas doći, da imate jednu memoriju, jedno sjećanje koje će vas posjećati na neka teška vremena, neke teške trenutke. Hadžem Hajdarević je jedno od najznačajnijih imena u savremenoj bošnjačkoj književnosti, posebno u onoj dionici koja se tiče poezije. On svojom poetikom nastavlja taj jedan kontinuitet sublimiranja orijentalno-islamske i zapadnoevropske tradicije pjesništva, gdje spaja elemente koji se tiču tema, simbola, motiva iz ova dva usmjerenja ili iz ova dva poetička kruga. Time zapravo nastavlja onu tradiciju koju će u bošnjačkoj književnosti započeti Rize Bek Kapetanović i Safet Bek Bašegić, kasnije nastaviti u jednoj dimenziji Šemsudin Sarajlić, da bi zapravo nakon Drugog svjetskog rata tu poetiku, tu temu obnovio najprije Ibrahim Kajan. Hadžem Hajdarević će biti u generaciji sa Džemaludinom Latićem, u jednoj generaciji pjesnika koji će u svom obrazovanju najprije imati Gazi Husrobegovu medresu, potom odsjek za južnoslavenske književnosti na Filozofskom fakultetu u Sarajevu, i to će se zapravo i jasno primjećivati u njihovim poetičkim uobličenjima. Tako će Hadžem kroz cijeli niz svojih zbirki upravo ići u ovom smjeru poetika. Lično poznajem Hadžem, imao sam tu sreću i čast da ga poznajem gotovo pola stoljeća. Kad smo kao djeca dolazili u Gazi Husrebegovu medresu, kad smo objavljivali sve prve radove na stranicama preporoda, kad smo oštrili naša pera u redakciji lista Zemzem i bili njegovi članovi i urednici. Tako da sam imao priliku da ja posjetim njegovo rodno Kruševo ponad Sutjeske u općini Foča, da on dođe u moj Jasenik ponad Konjica. I tad sam primijetio koliko je volio da sluša govor naroda, jer volio je narod i nastoje da svaku svoju ramazansku praksu, a bilo ih je tada 5 kod nas, jer je medresa trajala 5 godina, nastoje da iskoristi, da razgovara s ljudima, da uči taj narodni jezik i da ga kasnije primjeni u svojim pisanjima. Kolega Selman je već rekao o jednoj rubrici koja je išla dugi niz godina. Nažalost, nije dočekao da ti njegovi tekstovi budu uknjiženi i trebalo bi, ja mislim, možda u idućoj godini da se objavi ta knjiga njegovih tekstova. S Hadžemom Hajdarevićem imao sam prilike i čast da se družim, da ga poznajem, pa dobri 4 desetljeća najmanje. Još od studentskih dana skupa smo studirali na Filozofskom fakultetu književnost, a eto to naše druženje i saradnja nastavljena je i u listu Preporod, u kojoj je on bio
redovni kolumnista, eto ja sam bio član redakcije i mogu reći da su ti dani sa njime, družeći se, bili izuzetno plodonosni, ne samo u smislu tekstova koje on nudio preporodu i po kojem se, mogu slobodno reći, preporod prepoznavao, a pogotovo rubrika Iverje, koja je govorila o merhumima, dakle našim značajnim ličnostima koji, uzgred da kaže, mi se tek sjetimo kad oni presele na bolji svijet i onda im dajemo sve hvalospjeve i zasluge, a ne sjetimo se onda dok su oni bili živi. U ime kolega naše televizije, posebno programa magazina Mostovi i vijesti, porodici, rodbini, prijateljima i kolegama Hadžema Hajdarevića, kao i ukupnoj bošnjačkoj javnosti, izražavamo saučešće zbog njegove prerane smrti. Često zamislim kako iz nepojamnih dubina s leđa mi prilazi melek Azrail. Pa svjetlosnim dlanima, poput kakva vesela drugara, prekriva moje oči i pita me: pogodi, druškane, dunjaluškane, pogodi koje? I već osjećam kako uslijed nagle svjetlosti neću ni stići reći: znam, druže, to si ti. Znam, to si ti.